Plemić i redovnik Augustin Kažotić rođen je u Trogiru u plemićkoj obitelji. Od rane mladosti pošao je u red propovjednika, dominikance, te se brzo istaknuo kreposnim životom po uzoru na Svetog Dominika. Nakon početne formacije u Splitu, u Parizu je završio najviše škole, postavši doktor filozofije i teologije. Na putu za Pariz, na sjeveru Italije, teško je ozlijeđen u napadu dok je njegov subrat poginuo. O njegovu djelovanju nakon studija više je pretpostavki, no sigurno je da je 1301. kao ugledan učenjak i vješt govornik bio dio papinog izaslanstva u Ugarsku i Hrvatsku, gdje je trebao pripremiti uvjete za dolazak novog kralja iz dinastije Anžuvinaca. Veliki biskup dana 9. prosinca 1303. kupom jedne od najvećih biskupija u tadašnjem katoličkom svijetu Zagrebačke biskupije. U toj dugogodišnjoj službi istaknuo se kao branitelj siromaha i obespravljenih, promicatelj zdravlja i naobrazbe, pravedan posrednik u sporovima među plemstvom, teološki pisac, vrstan govornik i obnovitelj vjerskog života, od bogoslužja uveo je novi takozvani zagrebački obred i zavjetnu misu u čast Djevice Marije, moljenja časoslova u katedrali za kanonike, liturgijskog pjevanja, pohoda župa, sve do gradnje katedrale, a čini se da je podigao i prihvatilište za putnike. Osobitu pažnju posvećivao je na obrazbi i zdravlju puka. O duhovnoj i materijalnoj obnovi biskupije raspravljao je s klerom na sazvanim sinodama. Korijene zla vidio je u neznanju, pa je u Zagrebu osnovao prvo visoko učilište u Hrvata, katedralnu školu. Papin savjetnik Bio je sudionik općeg crkvenog sabora u Vijeni, Francuska, 1312. I zaslanik ugarsko-hrvatskog biskupa u posjetu papi u Avignonu, 1318. Izvijestivši ga o otimanju i plačkanju crkvenih posjeda u domovini. Kralj Karlo Robert zbog toga mu je zabranio povratak u Zagreb. Boraveći na papinu dvoru, Kažotić je savjetovao svetu stolicu u vezi aktualnih pitanja, pučkog praznovjerja i franjevačkog siromaštva, o čemu su sačuvana dva spisa. Mučenik vjere Zbog kraljeve zabrane, papa je bio primoran dodijeliti Kažotiću drugu biskupiju, pa je 1322. imenovan biskupom južno-talijanskog grada Lucere, kojem je nakon ratova protiv arapskih muslimana Saracena bila potrebna obnova. Ondje je obnovio gospinu crkvu, podigao sirotište, bolnicu, gradske zidine i skroman biskupski dvor, pastoralno obišao biskupiju, širio pobožnost prema djevici Mariji. Evanđelje je propovjedao i muslimanima, od čijeg je mača u jednom napadu zadobio udarac u glavu, te uskoro preminuo. Govorilo se da je umro svetac. Pokopan je u kapeli svetog Petra u crkvi svetog Dominika u Luceri, a čuda su se događala već za vrijeme ukopa. Kažotićeva čuda Bog je po Kažotićevu zagovoru gotovo neprestano činio čuda za njegova života tijekom sprovodnog obreda te godinama i stoljećima kasnije. Potvrđuju to i izvori njegovih suvremenika kao i pisaca iz kasnijeg razdobla. Na njegov grob dolazili su ljudi svih staleža, od najnižih do vladara. Dominikanski kroničar iz Milana, Galvano Fiamma, navodi da se Kažotić proslavio čudesima. Zabilježene su i dvije zgode sa kardinalom Nikolom Bokasinijem, Kažotićevim prijateljem iz mladosti. Kada je ovaj postao papa Benedikt XI., Kažotića je svečano ugostio pripremivši bogat mesni objed. Budući da je bio petak, kojim su Dominikanci strogo postili, a Augustin se pomolio, a servirane jarebice odletjele su sa stola, a umjesto njih pojavile su se ribe. Još jedan njihov susret dogodio se nakon što je isti papa Kažotića imenovao zagrebačkim biskupom. Papa je trpio velike bolove u rukama, a kada mu ih je Kažotić poljubio, bol je odmah nestala. Ubrzo nakon Kažotićove smrti nastala su i prva umjetnička dijela koja su ga prikazivala kao blaženika ili sveca. Izdvojit ćemo dva dijela iz 14. stoljeća sliku iz dominikanskog samostana u Firenci na kojoj je krist s bogorodicom i u trevisu ispod kojega je slikar Tomaso iz Modene zabilježio da je Kažotić ogledalo čistoće škola kreposti, oduševljeni i veoma revni propovjednik koji se proslavio mnogim čudesima. Latinski himan koji se nekada pjeva u Zagrebačkoj katedrali na dan Kažotićove smrti treći kolovoza također spominje njegova čuda. Lucerski kroničar Rocco del Preite iz 17. stoljeća zapisao je Po zagovoru našeg blaženika slijepi su dobivali vid, nije mi govor, dugogodišnji bolesnici potpuno ozdravljenje, uzeti ozdravljenje udova, opsjednuti se oslobađali nečistih duhova, a onima koji su se nalazili u pogibelji na čudesan način pružena je pomoć. Čuda po Kažotićevu zagovoru nisu prestala. Tomu prilog govore i slučajevi čudesnih ozdravljenja iz naših dana, točnije iz 1992. i 2014. godine. Na časti oltara Nesumnjivo je da je Augustin Kažotić živio i umro na glasu svetosti. Lik Kažotića kao sveca od početka je bio prisutan u liturgiji i umjetnosti. Najviše njegovih kipova i slika do 18. stoljeća nalazi se u Luceri, a veliki broj znakova štovanja danas, osim u Zagrebačkoj katedrali, nalazimo u urodnom trogiru. U ovom kontekstu ističe se podatak da je na zvonu trogirske crkve Svetog Dominika iz 1662 potisnut lik Augustina Kažotića s epitetom Sveti. Mnogo govori molba Napuljskog podkralja i kalabrijskog vojvode Karla, koji je samo dvije godine nakon Kažotićove smrti uputio papi Ivanu 22. da pokrene postupak za kanonizaciju. Da, kako reče, njegove velike zasluge i čudesna dijela ne bi bila lišena dužne nagrade. S obzirom na činjenicu da se u prvoj polovici 16. stoljeća molio časoslov i služila misa kažotiću u čast, što je bilo određeno samo za blaženike ili svece, čini se vjerojatnim da je spomenuti papa uzdigao kažotića na čast oltara, možda do razine blaženstva, jer je poznato da je uprava Dominikanskog reda 1608. zatražila od pape njegovu kanonizaciju. Zanimljiv je način na koji je krajem 17. stoljeća došlo do nove Kažotićove kauze. Godine 1660. prilikom procesije za kišu u Luceri je izbio spor između Franjevaca i Dominikanaca o poredku kipova svetaca u povorci. Franjevci su tražili da sveti Anton bude ispred Augustina jer je riječ o svecu na što su Dominikanci priložili dokaz pismo pape Ivana 22. da je i kažotić svetac. Budući da se dokaz uskoro izgubio trag, o čemu su Dominikanci iz Lucere izvijestili 1674. Sveta stolica je 1696. iznova pokrenula postupak za kažotićovo štovanje. Glas o njegovim krepostima i čudima već je bio vrlo raširen, pa je Papa Inocent XII već 1700. te odobrio njegovo javno štovanje, a sljedeće godine biskupijama u Luceri, Trogiru i Zagrebu te Dominikanskom redu odobrio i poseban časoslov i svetu misu u čast Kažotiću. Konačno, papa Klement 11. proglasio je 1702. Augustina Kažotića blaženikom sveopće crkve. Čašćenje u Hrvatskoj. Već godinu dana nakon Kašotićove smrti 1324. u misalu Zagrebačke katedrale upisan je obrazac Svete mise u čast Blaženom Augustinu s napomenom da se služi kad bude proglašen svetim, budući da su se od 15. stoljeća Hrvati borili za opstanak u protuturskim ratovima već u pažnju svojim Prvom Blaženiku počeli su posvećivati nakon beatifikacije 1702. Biskup Martin Brajković početkom 18. stoljeća uveo je u biskupiju moljenje času slova na čast Blaženog Kažatića kao i proslavu njegova blagdana. Godine 1747. u katedrali su postavljene dvije slike i Blaženikov kip, kasnije i oltar. Iste godine kanonik Baltazar Adam Krčelić izdaje Kažotićev životopis, iz kojega saznajemo o izvoru vode koji je provro na Kažotićev zagovor za vrijeme suše 1312. dok se gradila katedrala. Za vrijeme biskupa Borkovića postavljen je Kažotićev kip na pročelju crkve Svetog Martina u Vlaškoj, u 20. stoljeću crkva u Hrvata se više zauzela na promicanju Augustina Kažotića. Hrvatski su biskupi u više navrata pokrenuli i vodili službena hodočašća na Kažotićev grob u Luceri. Prvi su to učinili 1939. zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac i splitski biskup Klement Kvirin Bonefačić. 1967. Kardinal Franjo Šeper i zagrebački biskup Franjo Kuharić a potom i 1973. godine. U Zagrebačkoj katedrali koju je svojedobno i sam Kažotić dao graditi, 1964. uređena je kapela njemu u čast s oltarom, slikom i relikvijom. Uslijedila su i brojna izdanja, molitvenici, životopisi, zbornici, među kojima se ističe vjesnik za promicanje Kažotićeva štovanja i kanonizaciju. 1967. Diljem Hrvatske postavljene su kapelice i kipovi, freske i mozajci podizane crkve, najviše u Zagrebu i u okolici, te Trogiru. Godine 1970. Splitski nadbiskup Frane Franić s nekoliko hrvatskih i italijanskih biskupa uputio je molbu Svetom ocu za Kažotićevu kanonizaciju, a molbu Dominikanskog generalu 1973 uputio je nadbiskup Franjo Kuharić. Zanimljivo je istaknuti da je među biskupima koji su stali iza ove molbe bio i kardinal i venecijanski patrijarh Albino Luciani, kasnije papa Ivan Pavao I. Papina potpora. Prigodom hodočašća hrvatskih biskupa u Rim 1973. Sveti papa Pavao VI hrvatskim je hodočasnicima u Kastel Gandolfu održao znameniti govor o Blaženom Kažoteću, među ostalim poručivši. Ovdje vas pred svima potičem da vam uvijek bude na pameti pred očima davni lik uzornoga kršćanskoga života Blaženog Augustina Kažotića. Njegov je primjer propovjednika i biskupa i danas itekako suvremen zbog žive revnosti i zbog onoga što je pretrpio u službi crkve i za obranu te iste crkve lik biskupa kažotića i danas je vrlo suvremen također zbog njegove posebne ljubavi prema papi prema petrovoj stolici zbog njegove pobožnosti prema mariji mi vam zahvaljujemo što ste na svojom prisutnošću podsjetili na blaženika koji zaslužuje da bude više poznat i čašćen. Neka vam on pomogne svojim zagovorom, neka vas hrabri u kršćanskoj vjeri i nadi. I mi ćemo se njemu moliti za vas. Nastojte proširiti svoju djecu i svoj narod, kršćansku tradiciju koja poštuje vaše ljude i domovinu. Budite ustrajni u vašem radu na postupku proglašenja svetim Blaženog Augustina Kažotića jer je on svetac u vremen današnjim danima, a narod hrvatski bio je uvijek vjeran apostolskoj Petrovoj stolici i mnogo je pretrpio u svojoj povijesti. Hrvatski su pastiri i u novije doba svetoj stolici upućivali molbe za kanonizaciju prvog hrvatskog blaženika. Kardinal Kuharić to je učinio 1994. a 2020. hrvatski su Dominikanci pozvale hrvatske biskupe, biskupe Lucere i upravo Dominikanskog reda da upute molbu Svetom Ocu da do ove 2023. godine proglasi Kažotića Svetim. I danas je nadasve potrebno da nastavimo njegovati ne samo sjećanje na ovog velikana svoga vremena i Kristove crkve, već da mu se nastavimo utjecati i ustrajno moliti za njegovu kanonizaciju. Dva kažotićeva spisa. Sadržaj spisa pod nazivom O dobrima Krista i učenika ili apostola i o njihovoj uporabi Augustin Kažotić je izložio pred papom Ivanom 22. i sudionicima savjetovanja u Avignonu krajem 1321. ili početkom 1322. godine. Tekst je dio burnih teoloških rasprava koje su se u njegovo vrijeme vodile o temi nasljedovanja Krista u potpunom odvajanju o materijalnih dobara. Kažotice dotiče problema slobodno izabranog siromaštva, te biblijskim, patrističkim i skolastičkim argumentima dokazuje da su Kristi njegovi učenici kao punopravni vlasnici posjedovali ono što im je bilo nužno za život i službu, iako ne privatno, nego u zajednici na taj se način suprotstavlja prešutnoj pretpostavci franjevačkih spiritualaca koji su siromaštvo smatrali savršenstvom po sebi i dokazuje da je ono samo sredstvo za postizanje savršenstva to pokazuje i primjerom ivana krstitelja koji je nesumnjivo siromašniji ali ne i savršeniji od krista apostoli dakle da ne bi bili ometeni u duhovnoj službi ili da ne bi izgledali pohlepni za zemalskim dobrima, s pravom su se odrekli tjeskobne brige parničenja i sporenja zbog zemalskih stvari ili čak i toga da s velikom žestinom iznose svoje zahtjeve. Zaključuje Kažotić, takav umjereni stav potom preuzima i papa, koji 1323. izjavljuje da su spiritualističke teze bez teološke osnove krive i pretjerane. U spisu o pitanjima krštavanja slika i drugim praznovjerima, Kažotić dokazuje da krivovjer je znači krivo mišljenje u razumu i tvrdoglavost u volji s obzirom na vjerske istine i moral. Drži da se krivovjerce može smatrati samo onoga koji krivo misli o nečemu što je dužan znati i u tom svom uvjerenju uporno ustraje, premda zna da crkva naučava protivno. Gatanje ili bajanje definira kao nedozvoljeno istraživanje budućnosti koja se ne mora ostvariti. Zazivanjem duhova smatra dozivanje zloduha radi ispunjavanja želja. Svetogrđem smatra osude vrijednim nanošenje uvrede Božim ili Bogu posvećenim stvarima. Onoga koji sakramente prima isključivo radi zdravlja ili uspjeha, ne smatra svetogrcem, nego praznovjercem. Drži da bi takva osoba zlo postupila pretpostavljajući vremenita dobra duhovnima. Naglašava da sakramenti koji su ponajprije ustanovljeni za dobro duše mogu imati poneki vremeniti učinak, iako takav učinak ne slijedi nužno i sakramenta, jer Bog ponekad iskušava one koje većma ljubi. Praznovjer je opravdava neukošću i neznanjem, optužuje astrologe kad pomoću slika izvode čarolije i onda tako postignute učinke proglašuju dijelom nebeskih sila. Krivovjercem smatra onoga koji bi zbog čarolija uronio sliku u vodu, služeći se riječima krštenja, naravno pod pretpostavkom da krštenje dotično i stvari daje moć drugome naškoditi. Ako bi netko oskvrnućem sakramenta htio ugoditi nečistom duhu, Takav bi počinio i grijeh svetogrđa, jer svojim postupkom božanske tajne žrtvuje džavlu. Isto vrijedi i za one koji takve bezbožne čine pomažu, savjetuju i zaštićuju, ali ne i za one koji tomu prisustvuju samo tjelesno, jer ih je na to mogla potaknuti radoznalost i užitak da gledaju neobične stvari.